U proteklih nekoliko dana svjedoci smo porasta broja oboljelih u našoj županiji od koronavirusa, a ozbiljnost situacije pokazuje i sve veći broj hospitaliziranih u Dubrovačkoj bolnici. Došlo je do prelijevanja, da tako rečemo, oboljelih iz drugih dijelova Republike Hrvatske, ali su tako i iz naših susjednih država, i ono što sada možemo utvrditi da se pojavljuje i određena lokalna transmisija bolesti. Nažalost, svi smo to, da tako rečem, i očekivali otvaranje gospodarstva i turističke sezone. Cebalo je kazao kako je pred nama zahtjevno razdoblje, prvenstveno u borbi za očuvanje zdravstvenog sustava i ustanova koje su u sustavu socijalne skrbi gdje žive naši najugroženiji sugrađani. Na proljeće smo u vojnom kompleksu Kupar imali karantenski smještaj, a u funkciji je bio i studentski dom kao sekundarni objekt Opće bolnice Dubrovnik. Međutim, s obzirom da smo imali turističku sezonu, mi smo tijekom cijelog ovog ljeta imali i spreman objekt u slučaju potrebe i za smještaj turista, ali isto tako i za smještaj lakše bolesnih osoba, dakle zaraženih COVID-19. U svakodnevnoj su komunikaciji s Općom bolnicom Dubrovnik, te u slučaju potrebe stožer može u vrlo kratkom vremenu potrebne objekte staviti u funkciju sekundarnog smještaja. Pa evo, ja ne bih još izlazio s točnom lokacijom, naravno ono što mogu istaknuti da raduje činjenica što i u gradu Dubrovniku, isto tako i u Dubrovačko-neretvanskoj županiji postoje osobe, postoju tvrtke koje su apsolutno društveno odgovorne i koje su stavile na raspolaganje sve svoje resurse, pa tako i objekte. I evo, mi se nadamo da taj objekt nećemo morati staviti u funkciju, ali ako bude potrebe, to vrlo, vrlo brzo će biti sve spremno. Unatoč povećanju broja oboljelih, Cebalo navodi kako se reorganizacijom unutar bolnice u nju može smjestiti još pacijenata. Osvrnuo se i na situaciju koju očekuju u bliskoj budućnosti. Znate da smo donijeli i ove dodatne mjere kako bi poboljšali epidemiološku situaciju. Mi vjerujemo da će, ako se svi budemo njih pridržavati, one donijeti bolje rezultate, ali evo, to ćemo tek vidjeti u danima pred nama. Iako je kazao kako brojke posljednjih dana nisu zadovoljavajuće, naveo je kako je stožer spreman, posebice što se tiče sekundarnih smještaja, te je još jednom apelirao na pridržavanje svih propisanih mjera.